Knjiga Fra Marija Knezovića je zbirka kolumni koje već godinama izlaze u našim ognjištima, u kojima se Fra Mario dotiče društvene zbilje, politike, vjere, sporta i ostalih životno prisutnih tema, te o njima progovara, kako su mnogi primijetili, bez straha i celofana, za razliku od drugih. Danas je prva nedjelja Došašća, odnosno počinje advent. Jedna od kolumni Fra Marija je Gdje je nestao Božić? Citiram ponovno jednu genijalnu rečenicu, odnosno dio iz kolumne našega dragog fratra. Rijetko je čuti neku pravu božićnu pjesmu. Stjecao se dojam kao da će mnogi umjesto u crku na ponoć ići u trgovački centar i da će mnoge ljude zvijezda s istoka dovesti do kase za naplatu gdje se peglaju onako prazne kreditne kartice. Žao mi je da u nekim dijelovima taj duh zahvatio i Hercegovinu. A u te dane, osobito na Badnjak, prije su naše radijske postaje u Hercegovini emitirale isključivo božićnu glazbu. Fra Mario ide, ja bih rekao, uvijek desno i uvijek hrabro. I gotovo kao da prati misao vodilju jednog od prvih američkih predsjednika Thomasa Jeffersona, kada nepravda postane zakon, otpor postaje dužnost. Ponovno citiram Fra Marija, jer ništa pametnije nisam smislio. I mislim da je ovdje, u ovoj jednoj od kolumni, koja se tiče godine vjere, praktično sažeo zašto nije šutio. Vjernik koji će biti prepoznat kao znak ili ikona evanđelskog postupanja naslušno je potreban. Zasigurno smo danas, kao i tijekom povijesti, stavljeni pred izazove da prepoznamo brata čovjeka pored sebe. Razlike između bogatih i siromašnih postaju sve većima, pa je solidarnost model koji kršćani moraju propagirati i svjedočiti. Slika o milosrdnome Samarijancu treba nam jasno biti pred očima kao model postupanja. Govoriti o vjeri, a šutjeti o nepravdi, zataškavati kriminal, nijekati glad i izrabljivanje ljudi, bilo bi licemjerno. Stoga, vjerovati znači ljubiti one najmanje i boriti se za njih. Jedna od vrlo zanimljivih kolumni koja je potaknula na neki način i moje razmišljanje je i ona gdje Fra Mario ističe Boga se može psovati, ali Srbina ne može. Dakle, on je govorio o jednom slučaju gdje je kažnjen jedan od naših uglednika koji je psovao, uvjetno kazano, Srbina, iako je psovka. Nije dobro ni u kojem je slučaju, ali Bog je već dopušten. A našao je još jedno zanimljivo, neću reći u kojoj novini, jer bi se svi prepoznali, ali mislim da će se i prepoznati s obzirom da ja dolazim iz te novine. Naime, dan antifašizma je naveden u katoličkom kalendaru. I onda je Fra Mario imao jednu vrlo zgodnu, ja bih rekao gotovo i propovijed kako su strpali u istu kesu, uvjetno kazano, iz Stepinca i oni koji su ga progonili, tako da vrijedi uzeti i pročitati. Dotiče se i nogometa, ali moram priznati da se vidi da je Hajdukovac, ali koji nije protiv Mamića. Vrlo često je na poljudu, samo da znate. Podržava i biskupe koji se obraćaju javnosti preko Facebooka, dakle i sam na neki način svjedoči tom, ja bih rekao, nekoj novoj vrsti komunikacije sa javnosti, sa vjernicima, nastoji biti dostupan svima i uvijek. Udri po Bozaniću i crkvi. Vjerojatno povremeno pratite emisiju Piramide na HRT-u. U njoj svoja ili pak tuđa mišljenja izgovaraju pozvani gosti. Želja govornika je svidjeti se svjetljim. Govor koji je začinjen populizmom najbolje prolazi u narodu kojem je ispran mozak i uzeta mogućnost za kritičko razmišljanje. Zato nije čuditi da u takvim emisijama pobjeđuju oni koji podilaze trendovskom načinu razmišljanja. U tim se emisijama čuje ponešto i pametno, ali ono površno i prizemno sve zasjeni. Jedna emisija, ona 7. travnja, bila kruna medijskog jada i mraka na toj hrvatskoj dalekovidnici koja je postala kratkovidnicom. U emisiji su gostovali Nensi Tireli, Miran Kurspahić i Goran Vojković. Svih troje za sebe će reći da su ateisti ili agnostici. I sve to uopće nije sporno. Onda se
Takvom odabranom društvu u programu Hrvatske kratkovidnice stavi na temu komentiranje uskrsne poruke zagrebačkog nadbiskupa i kardinala Josipa Bozanića. Natjecanje ideoloških istomišljenika moglo je početi. Natjecalo se u tome tko će dalje pljunuti na Bozanića i crkvu. Stavevi im na jedan put postadoše usuglašeni. Djeluju po uhodanim matricama svojih mentora koji bacaju na crkvu drvlje i kamenje i po 100 puta ponavljaju površne teze o djelovanju crkve. Sve se odvija po onome licemjernom načelu kada je Juda progovorio što se kupuje skupa pomast za Isusa jer bi se to moglo sirotinji podijeliti. Juda poštenjačina i dobrotvor. Tako i ovi nastavljaju ponavljati istu mantru. Mogla bi crkva dati sirotinje. Mogla bi se crkva odreći prihoda. Mogla bi crkva porez plaćati. Mogla bi ne primati novac iz proračuna i tako dalje. Sve bi to još bilo probavljivo da uz to ne čujemo iz ustiju onih koji žive od poreznih obveznika i na državnim jaslama. Kuspavić dobiva finu proračunsku lovu za svoje filmove. Tireli kao saborska zastupnica prima nadprosječnu plaću od poreznih obveznika. A Vojković kruh jede iz kase kontroverznog portala Indeks, kojemu kapaju državni i proračunski novci kako bi ti isti pisali ono što se djeliteljima novca prohtije. To je iskrenost i transparentnost na ljevičarski način. I da budem plastično jasan, što se te jednoumne večeri odvijalo na televizijskim ekranima, mogli bismo ovako zaključiti. Vi priredite emisiju i raspravu o tome je li uspješniji pjevač Mišo Kovač ili Oliver Dragojević. A za mišljenje u goste pozovete trojicu svirača iz sastava Olivera Dragojevića. Marija poznaje već dugo, dugo smo surađivali, još prije nego smo postali studenti, surađivali smo na ratnom radio Posušju, a kasnije smo kao studenti u Zagrebu surađivali u Zavičajnom klubu hercegovačkih studenata i nekako zajedno sudjelovali na prvim brojevima onog studentskog glasila Moj kamen, koji ponosno i danas živi zahvaljujući nekim novim mladim naraštajima u Zagrebu. Ono čega se sjećam od malih nogu jeste da za njega nikad nije bilo nemogućih stvari, nedostižnih ciljeva, zabranjenih tema, ani autoriteta kojih bi se trebalo ustručavati u iznošenju istine. Svi mi kojima godinama pratimo iz njegova Zagreba, ponosni smo na njegovo djelovanje, a još smo ponosniji kad čujemo komentare vjernika ovdje u Hercegovini, koliko im je stalo i koliko do njih dopiru Framarijeve riječi. Večeras smo eto okupljeni ovdje povodom izlaska knjige njegovih kolumni iz naših okništa. Pisati kolumnu iz mjeseca u mjesec, i to već godinama, a da pritom kontinuirano budete i ostanete zanimljivi, svježi, poučni, provokativni, prilično izazovan i mukotrpan posao, i to svatko zna ko je to pokušavao raditi. A još izazovnije pisati kolumne koje pomno analiziraju sadašnjost i svjedoče u duhu jednog vremena, ali s vremenskim odmakom ne gube na svojoj aktualnosti i imaju trajnu vrijednost. A to je Framariju uspjelo. On je provokativan, ali dobronamjeran, kritičan, ali konstruktivan, zabavan, ali poučan. On otvoreno proziva licemjerje naše društvene scene, ali se smije i vlastitim pogreškama. On se ne boji pohvaliti one s kojima se inače ne slaže, ako to zasluže, ali isto tako kritizira čak i svoju subraću kad iznevjere svoje poslanje. On ne docira, već nam uspješno otvara nove vidike.
govori o stvarima kojima smo svjedočili i koji sami vidimo, ali im daje osobni pečat i drugačiju dimenziju. Pomaže nam da svakodnevicu promatramo kritičnije, ali i s manje kompleksa. Trudi se govoriti slikovito i poticajno kako bismo iz vlastitog života izvukli više, te zajednički pokušali mijenjati svijet jasno nabolje. A sada, dame i gospodo, autor knjige Nisam šutio, otvoreno o crkvi, politici i društvenim događanjima, fra Mario Knezović. Hvala Isuse Marija. Ovi idu po službenoj dužnosti. To su naši framaši koji služe. Zbilja evo svima lijep pozdrav i vi zapravo večeras puno jasnije govorite od nas ovdje, svih trojice, premda su bili sjajni govornici, voditelji, recitatori i svi ostali. Vaš dolazak u kino koje vas nije moglo sve ni primiti je znak potrebe otvaranja tema, govora. Ne znači da ćemo dati zaključke, da ćemo sve rečenice dovesti do kraja s točkom, ali možemo barem postaviti upit. Možemo barem biti ona javnost koja će danas smjeti bar pitati. Problem je što smo danas došli u stanje da se ne usuđujemo ni pitati, a kamoli da idemo tražiti još odgovore. Prvo ću najprije zahvaliti onima kojima trebam reći hvala, a onda ću probat i nešto reći da ne izdam uvjerenje svoje knjige koji nosi naslov Nisam šutio, premda je Zoran lijepo zamijetio, mogla bi biti ona Neću šutjeti. Ali to je u budućnosti, pa nećemo obećavati. Zahvaljujem uvaženom Zoranu Krešiću na njegovom govoru i ja bi pozdravio svoju suprugu, ali nema je ovdje. Njega ćemo vidjeti u Mostaru, četvrtak će dolje biti mostarsko predstavljanje. Hvala mom kolegi, prijatelju, profesoru, doktoru Boži Skoki, koji ovih dana izdao jednu knjigu koja nosi naslov Kakvi su Hrvati. Ako su barem dijelom kao Božo, bit će nam puno bolje. Božo, hvala ti lijepa i na dolasku i na svemu što si nam govorio i ovdje u Zagrebu kad je bilo predstavljanje. Hvala lijepa našem dramskom umjetniku Ivanu Skoki, hvala lijepa našem voditelju Draganu Soldi s Radio Postaje Mir Međugorje, našim pjevačima iz Frame Kočerin, također onima koji su radili na knjizi, lektoru Frani Musiću, korektoru Stipi Kvesiću, izdavaču Našim ognjištima, još uvijek najtiražnijem časopisu novini u Hrvata u Bosni i Hercegovini. Tiražniji je od Večernjeg lista. Osim što je dnevni list. On je dnevni pa se ne može spređivati, ali od ovih drugih ima dobru tiražu, on je Glasnik mira. Potom zahvala ide tiskari Sultan koja je odradila sjajan posao, vidjet ćete koji knjigu imate u rukama, kad se ta knjiga uzme zbilja se vidi da je rađena u jednoj sjajnoj tiskari, a tu je grafički radio i Davor Vladić. Svima hvala koji su me poticali na pisanje, koji su bili nadahnuće, a nadahnuće su uvijek oni koji misle drugačije, koji nekada potaknu na neku misao koja se možda negdje izbisti tek kasnije kao moguća tema pisanja. A sad nekoliko stvari, budući da je Zoran rekao da se vidi iz kolumni da sam hajdukovac, to mi je jako drago. To je znak da sam ovu knjigu pisao bez subjektivnosti, ja sam veliki Dinamovac. Tako ćete i druge tekstove vidjeti, jer nisam htio pisati sebe, nego događaje. Pa često se možda i sa sobom nisam slagao, ali su puno bili važni argumenti i činjenice, nego li moj subjektivni dojam. Jer ti subjektivni naši dojmovi često nas vode u slijepilo i mislimo da smo u pravu.
kada stvar prođe kroz argumente i onda vidimo da i sami nekada nismo u pravu, pa trebamo pisati ono što je istina, a ne ono što nam se sviđa. Tako da ima puno kolumni u ovoj knjizi s kojima se ja ne slažem. I drago mi je ovdje da i vi neki sjedite, možda o kojima sam ja pisao. Lijepo je da ste tu. A što ću sad reći? Pa mislim, evo, danas je nedjelja, prva došašća. Jutro sam na misama ispričao jedan detalj na koji me je potaknuo i vaš frata Širokobriježan iz Tuđine, Traželjko. To je situacija o kralju Davidu. Kralj David, naime, dolazi na vlast nakon što ga je svih 12 plemena Izraelovih zamolilo da to učini. Bio je besprijekoran, ljudski uzoran, moralan, duhovan, Bogu predan. I narod ga moli, vlada i nama. I David na Hebronu prihvaća vlast. Međutim, nakon određenog vremena došlo je ratno stanje i on je došao u kušnju. Nije išao na bojište, nego je ostao u svom dvoru, a njegovi vojnici su ratovali generali. U međuvremenu on je u požudi svoga tijela pogledao na ženu jednog svog vojnika i s njome je zgriješio. Ta žena zvala se Batšeba i ona je zatrudnjela. I tu počinje jad. David vidije što će se dogoditi. Ruši mu se ugled. Sve ono što je ranije živio kao ugled u narodu je pod upitnikom. On poziva tog vojnika, muža od Batšebe, i prisiljava ga da kaže da je on ipak bio s njom i da je njegov dijete. On odbija. Dakle, vidite, prvo nakon grijeha tražiš laž da prekriješ svoj grijeh. Nakon toga što nije prihvatio, ide na bojište iznova, a poziva David generala i kaže mu napravi takvu bitku u kojoj mora poginuti ovaj čovjek, muž od Batšebe. I tako se događa, gine vojnik, a David dobiva šansu biti dobričina u svijetu. On vojnika odlikuje velikim počastima za hrabrost, izginuo za domovinu na bojištu, a ženu njegovu uzima kao udovicu na svoj dvor s mislima, pa nije dobro da žena ostane ovako na cesti bez muža koji je poginuo, još je trudna i svi vele Bože svetoga ti kralja. Sažalio se nad udovicom, uzima je sa djetetom i na svoj dvor. Ma ko to može nego Božji čovjek? A vidite da istina bila potpuno drugačija. Nakon toga je David dobio poruke preko proroka i razotkrio se i raskrinkao se taj događaj. Zato se i mi trebamo zapitati gdje su nam Batšebe i kad smo Davidi. A onda je dobro i ovo pročitati. Problem grijeha nije samo što ga je netko napravio. Čovjek obično ima potrebu sakriti taj grijeh da drugi ne saznaju za taj grijeh. Kad sakriva grijeh, obično se događa i to da uvlači druge u taj grijeh. Tako funkcionira hobotnica korupcije. Tako funkcionira hobotnica laži i prijevara. Ljudi se udružuju. Ja znam nešto o tebi, ti znaš nešto o meni, pa zajedno šutimo i štitimo jedan drugoga. To nas čini suučesnicima, ali dok svi šutimo, ništa se ne zna i nikome se ništa loše ne događa. Razlika između onoga vremena i našega vremena je u tome što je Bog poslao proroka kralju Davidu, da mu poruči da Bog zna što je učinio i da je to zlo u Božjim očima, i Bog kažnjava kralja Davida. Zato smo i mi, mislim, svećenici danas pozvani u svu svoju slabost da govorimo današnjim Davidima i upozoravamo ih zbog njihovog dobra. Jer nije važno tko će li s nama vladati, ni koliko dugo.
nego hoće li taj naći spasenje, kojim su date velike odgovornosti, gdje su velike izazovi, gdje su velike napasti. Zato je važno da evo govorimo i progovaramo. Nije sigurno lako danas pisati, jer kad mi pročitamo nešto, čini nam se, pa mi to isto tako mislimo, isto tako, ništa to posebno nije. Tako mi je nedavno jedan moj čak kolega, prijatelj, veli, ma šta ste ti posebno pisati, da ja to ne mogu napisati. Ja sam ovako predložio, ništa ja posebno nisam napisao, stvarno tako mislim, ali ovako ćemo. Sljedeća kolumna koja izađe, ja ću tebe potpisati. A ne, nemoj mene baš u javnost. Pa ako ništa nije posebno, pa nikome nije ništa opasno, nikome neće glava otići. Ne, u tom trenutku kad moraš staviti svoje ime i prezime, stvar postaje drugačija. Treba stajati iza tekstova, treba stajati iza svjetine koja će nekada pljunuti, koja ne razumije argumente, koja ne zna iz svog osobnog nekoga subjektivnog stava ni što je prava strana. Pogubljeni su ljudi. Zato je važno da, evo, govorimo i koliko možemo progovaramo u našem ovom vremenu. Jer mi živimo u društvu, budimo iskreni, gdje se ljudi prekrivaju plaštem masa. Znaš, biti većina, ono što sam malo video rekao, to je danas velika obmana svijeta. Imati većinu. Čak je s tim manipulirao i Zoran Milanović kada je govorio, mi smo dobili većinu. Nisi dobio većinu da preodgajaš narod. Nego samo da obaviš mandat, zna se u koji i ustavnim gabaritima. Danas ovaj problem svijeta je taj što ljudi misle kad imaju većinu da mogu činiti što god hoće. Ne, nego si samo odgovorniji. Zato se ljudi vole prekrivati plašte masa, stranaka, udruženja, fan klubova i sve manje onih koji hoće, mogu i žele iznositi otvoreno svoje misli i javno iza njih stajati. Šutnja se nameće kao stil života. A oni koji pišu i govore i tako zazivaju stvari pravim imenom, nisu dobro došli. No pitam se što bi bilo od ovoga svijeta kada bi svi pognuli glave, zabili ih u pjesak poput Nojeva. Ono što zapišemo ipak ostaje kao spomenik jednoga vremena u kojem su uglavnom pravednici šutjeli dok su oni drugi bili glasni i uzimali plijen iz usta onih ušutkanih. Šutnju zato smatram često izdajom, a ne nikako zlatom. Mi smo svi svjedoci da je Široki Brijeg od 9. listopada, nažalost, oblačen. A to Široki Brijeg ničim ne zaslužuje. Mene osobno vrijeđa sad živi na ovom terenu, kad sam prije tjedan dana bio i na Korčuli i u Dubrovniku. Jedno od pitanja, ako ne i među prvima, je po Bogu što se to kod vas događa. Pazite, ljudi drugačije vide stvarnost. Oni ne mogu vidjeti da je 99.9% sve u redu. Ali na vidjelo kad ispliva ono što je moglo biti drugačije, onda je teško kasnije oprati ruke. Imam nekako dojam kao da nam je u biblijskom smislu trebalo 40 dana da prođemo kroz neku pustinju, pa da se onda počne o tome razgovarati. Ne moram imati rješenja. Ali moglo se odmah javno, ako postoji mogućnost, a danas postoji, imamo glasnogovornike, imamo internet, imamo mogućnosti, transparentno i javno reći, ne znam ništa o tome, ili znam nešto, ili radimo nešto. Ali se šutjelo. Nažalost se šutjelo. Možemo mi misliti ovo ili ono, šutjelo se. Tek se progovorilo nakon 31 dana. To nama ne treba. Jer svi zapravo tada postajemo žrtve. Vi se nisu žrtve ni oni koji su možda učinili nasilje, niti je žrtva samo onaj koji je doživio nasilje, niti je žrtva samo obitelj, niti je žrtva samo grad, niti je žrtva samo policija. Svi smo zapravo postali žrtve. I cijeli jedan kolektiv, jedan grad dobiva stigmu kao da smo nekakvi divljaci. Zatim nema potrebe. Imamo li se hrabrosti suočiti s istinama? Ja mislim da je nama puno važnija istina nego lažni imidž. Doktor Skoko je doktor kako se brendira stvar.
Ali mi ne trebamo stvari brendirati na takav način da prešućujemo očigledne istine. Svi nas može pomalo biti stid i sram, možda i mene. Ja sam tek nakon 30 dana progovorio, jer sam bio u prigodi progovoriti, jer me upitala novinarka. Ali jesmo li mogli svi mi negdje drugdje progovoriti? Ne treba se čak i svrstavati na ovu, na onu stranu. Ne treba tražiti ničije glave. A dok ne dođe do istine, glava svakog širokobriježana je pljunuta. Mi toga nismo svjesni. I toliko se dobroga ovdje gradilo, toliko dobar imidž je imao Široki Brijeg. Pa mnogo čemu, stvarno, s tim se ima ponositi dalje. Ali evo vidite, jedna mala mrlja, koja se nama možda činila beznačajna, ali ko zna koliko je ovakvih bilo prešućenih stvari, ali uvijek jednom dođe nešto na naplatu. Jer ako si jednom uspio prešutjeti, pa možda i drugi put, možda i treći u nekoj sličnoj situaciji, dođe jednom trenutak kada dođe kraj. Evo zato je važno da svi vi koji ste se očitovali, govorite, ali budite pošteni, moralno pošteni. Ne zauzimaj stav samo zato što si simpatija prema nekom. Ne. Ja sam jučer pozvao ili prekučer kad je bio prosvjetu, da ne bi slučajno netko doviknuo nešto policajcu. Ti ljudi rade u teškim okolnostima. Nije im lako. I oni su očevi i majke. Mi možemo tražiti pravdu, istinu, a da nikoga izravno ne vrijeđamo, nego da i onima koji skrivaju istinu pomognemo da se oslobode tog zla. Mislim da će se to uspjeti događati i da više nećemo biti oni koji će biti suđeni zato što smo šutili i prekrivali ne znam kojim alatima ono o čemu je trebalo govoriti prvog, drugog, trećeg i petog dana, a ne nakon toliko i toliko vremena. Evo, hvala vam što ste večeras došli govoriti. Svi govorite. Hvala vam na dolasku. Zbilja vas cijenim i poštujem iz tog vašeg jednog stava da ste ovdje i da smo zajedno podijelili ovu večer. Mogli smo i malo bolje slaviti da nam je Čilić dobio, Herceg Bosna bi osvojila Davis Cup. Ali reda je da je što god iz Hrvatske oni doprinesu, pa možda i Ivo Karlović pobjedi, pa nadamo se u to. Svi budite veseli, sretni, sve vas bilja pozdravljam poimenično ovako kad vas gledam, nikoga nećemo isticati i sada će naš voditelj zaključiti. Ugodna vam večer.